Kako će obavljati namaz i post koji se nalazi u mjestima gdje šest mjeseci traje dan i noć? Imamo znači područja, gradove, države gdje dan traje šest mjeseci, noć traje šest mjeseci. Kako u takvim situacijama klanjati i kako postiti? Znači generalno gledajući, islamski činjaci su kazali da mjesta i države gdje ima zalazak sunca i izlazak sunca pa makar dan trajao kratko ili noć trajala kratko tu mora da postoji namaska vremena i po danu se posti, na veće znači se ne posti. To znači u državama gdje imamo zalazak sunca i izlazak sunca, gdje imamo dan i noć, bez obzira je li dan kratak ili noć kratka, ali ako imamo dan i noć, onda namaska vremena, post, se vezuju za dan i znači tako se praktikuje. Imamo situacije gdje imamo mjesta gdje dan traje 3, 4, 5, 6 mjeseci i tako dalje. U takvim situacijama velike institucije, pravne institucije savremenog doba su kazale da će se takvi ljudi e, povoditi i da će se organizirati shodno prvim najbližim mjestima gdje postoji zalazak i izlazak sunca znači najbliža država, najbliže mjesto gdje ima zalazak i izlazak sunca, oni će klanjati po njihovoj vaktiji. Neispravno je se vezivati za Meku i Medinu ili eventualno vezivati se za mjesto odakle si došao. Primjer radi, to se može desiti gore u nekim zemljama Skandinavije, pa čovjek kaže ja sam iz Bosne, ja ću po Bosanskoj vakti, ovaj drugi iz Pakistan kaže ja ću po Pakistanskoj, a Turčin kaže ja ću po Turskoj. Što je najveći dokaz da je to neispravno, niti se povodimo za nekom Medinom, niti se povodimo za vaktijom zemlje iz kojih smo došli, već se povodimo za najbližom državom u kojoj ima zalazak sunca i izlazak sunca i klanjat ćemo shodno njihovoj vaktiji. Po njihovoj vaktiji ćemo postiti, po njihovoj vaktiji ćemo iftariti.